Vrijeme je da poduzmemo sve potrebne mjere kako bismo sačuvali svoj nacionalni i kulturni identitet. Ako vratimo gospodarsku samostojnost, koja znači čuvanje gospodarskih potencijala u hrvatskim rukama, ako vratimo kulturnu samobitnost kao jedinu garanciju budućnosti jezika, kulture i vrijednosnog sustava koji nas je stoljećima očuvao, ako vratimo političku samostalnost, što znači da se odluke donose u Zagrebu, a ne u Briselu ili Hagu, onda ćemo očuvati svoj identitet i osigurati budućnost sebi i svojoj djeci. Imidž što ga Hrvatska ima u svijetu samo je slika onoga što drugi misle o hrvatskoj državi, hrvatskom narodu, kulturi i ciljevima kojima težimo. Zadaća je predsjednika da predstavlja Hrvatsku u svijetu, da promiče njezin ugled za dobrobit društva i države koju predstavlja. Zato ću biti predsjednik koji će promicati ugled Republike Hrvatske u svijetu kao predsjednik svih hrvatskih državljana. Dragi prijatelji, htio bih na kraju reći da ovi izbori za predsjednika države nisu rutinski izbori. Ovo su povijesni izbori jer je hrvatska demokracija još krhka, jer se međunarodni položaj Hrvatske i dalje nezavidan, pa Hrvatima ne može i ne smije biti svejedno je li na Pantovčaku osoba duboko svjesna hrvatskih interesa, je li onda osoba koja je tamo došla samo populističkim frazama, a ne dorasla zadaći, ili je čak kao u zadnjih 10 godina osoba upregnuta u protuhrvatska kola. Ja sam odgojen u ozračju ozbiljnosti i odgovornosti, osobne odgovornosti za nacionalnu sudbinu. Spreman sam založiti se do kraja za Hrvatsku kojoj je potreban još jedan preporod za uzlet narodne volje i za konačno i neupitno pozicioniranje samostojne i dostojanstvene hrvatske države koja se nikome ne klanja, koja svoje ne da, a tuđe poštuje. U takvu Hrvatsku vjerujem, takvoj Hrvatskoj želim biti predsjednikom, a s vašom potporom i Božjom pomoći.